ne boli. Lijepo je tako. Sunce sije i čujem žubor plave vode. Daleko, Bog bi znao kuda, oblač si bijeli, laki brode. U vinogradu crku čeva, oh, čini mi se da se ljube, i ljubavne im riječi mile uz šum se vjetra tiho gube. Kraj vinograda žito modro, sve svija glavu nježnu, sitnu, krozanj netko stupa, šeta, u ruci držeć granu kitnu. Odođi, amo, utješi me ti, lijepa djevo, nimfo, što li? Oh, ja sam samac, na tvom svijetu i mene jako, jako boli.